Glava druga. A druge godine carovanja Nabuhodonozorova, usni Nabuhodonozor san i uznemiri mu se duh i san ga prođe. I reče car da dozovu vrače i zvijezdare i gatare i haldeje da kažu caru san njegov. I dođoše i staše pred carem. I reče im car, usnih san i uznemiri mi se duh kako bih doznao što sam snio. A haldeji rekoše caru sirski. Care, da si živ do vijeka, pripovjedi san slugama svojim, pa ćemo ti kazati što znači. A car odgovori i reče haldejima, zaboravio sam, ako mi ne kažete što sam snio i što znači, bit ćete isječeni i kuće će vaše biti buništa. Ako li mi kažete što sam snio i što znači, dobit ćete od mene dare i poklone i veliku čast. Kažite mi dakle što sam snio i što znači. Odgovoriše opet i rekoše, neka car pripovjedi san slugama svojim, pa ćemo kazati što znači. Car odgovori i reče, doista vidim da hoćete vremena da dobijete, jer vidite da sam zaboravio. Ali ako mi ne kažete što sam snio i što znači, jedan vam je sud. Jer ste se dogovorili da kažete predamnom laž i prijevaru, dok se promijeni vrijeme. Zato kažite mi san, pa ću vidjeti da li mi možete kazati što znači. Odgovoriše haldeji caru i rekoše, nema čovjeka na zemlji koji bi mogao kazati caru to što ište. Zato nijedan car, ni knez, ni vlastelin, nije nigda iskao tako što od vrača ili zvijezdara ili haldejca. I što car ište vrlo je teško. Niti ima drugoga koji bi mogao kazati caru osim bogova koji ne žive među ljudima. Zato se car ražljuti i razgnjivi vrlo i zapovjedi da se pogube svi mudraci babilonski. I kad izide zapovijest, te ubijahu mudrace, tražahu i Daniela i drugove njegove da ih ubiju. Tada Daniel odgovori mudro i razumno Arjohu, zapovjedniku stražarskom, koji bješe izašao da ubija mudrace babilonske. Odgovori i reče Arjohu vlastelinu carevu. Zašto je tako nagla zapovijest od cara? Tada Arjoh kaza stvar Danielu. A Daniel otide i zamoli cara da mu ostavi vremena, pa će kazati caru što san znači. Potom otide Daniel kući svojoj i kaza stvar Ananiji, Mizaelu i Azariji drugovima svojim, da se mole za milost Bogu nebeskomu radi te tajne da ne bi poginuli Daniel i drugovi mu s ostalim mudracima babilonskim. I objavi se tajna Danielu u noćnoj utvari, tada Daniel blagoslovi Boga nebeskoga. Progovori Daniel i reče, da je blagosloveno ime Gospodnje od vijeka do vijeka, jer je njegova mudrost i sila. I on mijenja vremena i čase. Smeće careve i postavlja careve, daje mudrost mudrima i razum razumnima. On otkriva što je duboko iskriveno, zna što je u mraku i svjetlost kod njega stanuje. Tebe, Bože Otaca moji, hvalim i slavim što si mi dao mudrost i silu i što si mi objavio zašto te molismo, objaviv nam stvar carevu. Tada otide Daniel k Arjohu, kojega car bješe odredio da pokubi mudrace babilonske. I došav ovako mu reče, ne gubi mudraca babilonskih, izvedi me pred cara da kažem caru što san znači. Tada Arjoh brže izvede Daniela pred cara i ovako mu reče, nađoh čovjeka između roblja Judina koji će kazati caru što san znači. A car progovori i reče Danielu koji se zvaše Baltasar, možeš li mi kazati san koji sam snio i što znači? Odgovori Daniel caru i reče, tajne koju car ište ne mogu kazati caru mudraci, ni zvijezdari, ni vrači, ni gatari. Nego ima Bog na nebu koji otkriva tajne i javlja caru Nabuhodonozoru što će biti do pošlijetka. San tvoj i što ti je vidjela glava na postelji tvojoj ovo je. Tebi, care, dođoše misli na postelji što će biti poslije i onaj koji objavljuje tajne pokazati što će biti. A meni se ova tajna nije objavila mudrošću koja bi u mene bila mimo sve žive, nego zato da se javi caru što san znači i da doznaš misli srca svojega. Ti, care, vidje, a to lik velik. Velik bijaše lik i svjetlost mu silna i stajaše prema tebi i strašan bješe na očima. Glava tome liku bijaše od čistoga zlata, prsi i mišice od srebra, trbuh i bedra od mjedi. Goljeni mu od gvožđa, a stopala koje od gvožđa, koje od zemlje. Ti gledaše dokle se odvali kamen bez ruku
i udari lik u stopala mjedena i zemljana i satr ih. Tada se satr i gvožđe i zemlja i mjed i srebro i zlato i posta kao pljeva na gumnu u ljeto, te odnese vjetar i ne nađe mu se mjesto. A kamen koji udari lik posta gora velika i ispuni svu zemlju. To je san. A sada ćemo kazati caru što znači. Ti si care, car nad carevima, jer ti Bog nebeski dade carstvo, silu i krijepost i slavu. I gdje god žive sinovi ljudski, zvijeri poljske i ptice nebeske, dao ti je u ruke i postavio te gospodarem nad svim tim. Ti si ona glava zlatna. A nakon tebe nastaće drugo carstvo, manje od tvojega. Potom treće carstvo, mjedeno, koje će vladati po svojoj zemlji. A četvrto će carstvo biti tvrdo kao gvožđe, jer gvožđe satire i troši sve. I kao gvožđe što sve lomi, tako će satrati i polomiti. A što si vidio stopala i prste, koje od kala lončarskoga, koje od gvožđa, bit će carstvo razdijeljeno, ali će biti u njemu tvrđe od gvožđa, jer si vidio gvožđe pomješano s kalom lončarskim. I što prsti u nogu bijahu, koje od gvožđa, koje od kala, carstvo će biti nešto jako, a nešto trošno. A što si vidio gvožđe pomješano s kalom lončarskim, to će se oni pomiješati s sjemenom čovječjim, ali neće prionuti jedan za drugoga, kao što se gvožđe ne može smiješati s kalom. A u vrijeme tih careva, Bog će nebeski podignuti carstvo, koje se dovijeka neće rasuti, i to se carstvo neće ostaviti drugom narodu. Ono će satrati i ukinuti sva ta carstva, a samo će stajati do vijeka. Kako si vidio, gdje se od gore odvali kamen bez ruku i satr gvožđe, mjed, kao, srebro i zlato? Bog veliki javi caru što će biti poslije. San je istinit i tumačenje mu je vjerno. Tad car Nabuhodonozor pade na lice svoje i pokloni se Danijelu i zapovjedi da mu prinesu prinos i kad. Car progovori Danijelu i reče, doista, vaš je Bog, Bog nad bogovima i gospodar nad carevima i koji objavljuje tajne kad si mogao otkriti ovu tajnu. Tada car uzvisi Danijela i dade mu mnoge velike darove i učini ga gospodarem svoj zemlji Babilonskoj i poglavarem nad svim mudracima babilonskim. I Danijel izmoli u cara te postavi nad poslovima zemlje Babilonske Sidraha, Mizaha i Abdenaga, a Danijel osta na dvoru carevu.